Dobrodošli natrag, gledate N1 Studio Uživo. Pratimo završnicu kampanje za europske izbore. U nedjelju moj gost je jedan od kandidata, predsjednik SDSS-a Milorad Pupovac. Dobar dan, dobrodošli gospodine Pupovac. Dobar dan. Vi ste 12. na listi Fair Play lista broj 9, koja podržava 12 stranaka. Puno je to različitih i nezavisnih lista i stranaka, inicijativa koje su se udružile zajedno. Neki su u oporbi, neki su na vlasti. To je jedno novo iskustvo za vas. Treći put idete na izbore. Hoće li biti onda treća sreća? Pa ja se nadam da će naša lista uspjeti i vjerujem u to da će uspjeti. I to je za mene kao predsjednika jedne od ključnih komponenti te liste, predsjednika stranke koja čini ključnu komponentu te liste, dakle Samostalne demokratske srpske stranke, najvažnije da postignemo rezultat i da imamo jednog eurozastupnika kao grupacija liberalno socijaldemokratskih manjinskih stranaka. To bi ste rekli da se odnosi na Valtera Flegu koji je nositelj, pa mu svi dajete potporu, ili i osobno očekujete da možda preferencijalnim glasovima preskočite samoga Flegu? Pa svi radimo na tome da lista dobije što je moguće više, barem što se tiče IDS-a, SDSS-a i nezavisne platforme Sjever Matije Posavca. Radimo na tome da se preferencijalnim glasovima osiguraš potreban broj glasova, tako da imamo taj jedan mandat. Ko će to biti, to je stvar, reklo bi se, maloga takmičenja koje imamo unutar sebe, ali koje je doista fair play u tom smislu da niko posebno ne radi protiv nekoga trećega, nego zapravo svi zajedno radimo za našu zajedničku listu, jer je to pretpostavka da bilo ko dobije rezultat. A dobijete li dovoljno preferencijalnih glasova? Je li onda vaša opcija da idete u Europski parlament vi osobno ili... Ja imam mnogo posla ovdje i rekao sam vam da je moj prvenstven zadatak, kako sam ga shvatio i kako ga razumije moja stranka, jeste da imamo jednoga euro zastupnika, neovisno o tome ko će to biti. I mi ćemo, kada taj rezultat bude postignut, sasvim sigurno znati na koji način ćemo tim mandatom postizati u Europskom parlamentu ono što nam je interes, a to znači zastupati ljudska prava, ljudske slobode, građanske slobode, moderne političke vrednosti, moderni politički pluralizam s jedne strane, manjinska prava, ali isto tako regionalnu razvijenost, regionalne različitosti u našoj zemlji, regionalne posebnosti u europskom kontekstu i što se mene tiče, što se SDSS-a tiče, naravno to je pitanje socijalne jednakosti, socijalne pravde u zemljama članicama Europske unije, pa onda i u samoj Hrvatskoj. I u konačnici to je zaštita temeljnih vrijednosti na kojima je nastala Europska unija, kao što su vrijednosti antifašizma. Antifašističke vrijednosti su danas pod ozbiljnom ugrozom, kao što su i socijalna prava pod ozbiljnom ugrozom, kao što su i ljudska prava i građanske slobode također pred ozbiljnom ugrozom, pred populističkim, nacionalističkim i desnim, ekstremno desnim strankama koje zapravo koriste demokraciju protiv same demokracije. Očito vi se oko toga slažete, vi koji sudjelujete na toj listi. Imate li neki prije izborni dogovor onda u kojem smislu i kako ćete djelovati, izborite li taj mandat? Mislim, hoće li tu ta osoba i kome biti na koji način dužna odgovarati ili provoditi te politike za koje se vi zalažete? Pa imamo taj dogovor i taj dogovor se upravo sastoji u ovome što sam prethodno rekao. Dakle, kogod da bude taj koji bude dobio najveći broj glasova i kogod u konačnici otiđe u Europski parlament, bit će temeljem toga dogovora dužan, obavezan da zastupa interese koje ova lista smatra svojim interesima,
vrednostima, svojim vrednostima, političkim idejima i političkim stajalištima koje su nam zajedničke. S obzirom na ankete sada koje se provode u Evropi, čini se da ova postojeća koalicija možda bi trebala još nešto glasova, pa da bi se tu posegnulo i za grupacijom gdje se nalaze evropski konzervativci, reformisti. Mislim tu prije svega na talijansku premijerku Meloni. Je li to nešto što bi taj zastupnik podržao u toj opciji? Mislim da su iz Renew Europe rekli uoči izbora da nije za njih opcija, odnosno da liberali neće sudjelovati u nekakvoj velikoj koaliciji ili većini u kojoj će biti i ovi iz europskih konzervativaca, pa onda tek ne oni iz demokracije i identiteta. Pa, prije svega, smisao naše političke utakmice za Europski parlament jeste da sačuvamo politički centar i lijevo od političkog centra, što je moguće više. Utjecaja u Europskom parlamentu i utjecaja u hrvatskom političkom životu. I to, kada me pitate koga možemo podržati u takvoj konstelaciji, sasvim je sigurno da one koji predstavljaju prijetnju za demokraciju u europskim članicama i u Europskoj uniji u cijelosti ne možemo podržati. Niti ćemo podržati. Sasvim je sigurno, a ima stranaka koje će sigurno dobiti značajnu podršku i koje rade na tome da se Europa reprofilira, da svoje liberalne tradicije, da svoje socijaldemokratske tradicije zamijeni tradicijama, političkim tradicijama prije Francuske revolucije, prije socijalnih revolucija koje su slijedile u 19. stoljeću i nastavile se u 20. stoljeću, prije antikolonijalnih revolucija koje su donijele slobodu ne samo Europi, nego su donijele dobrome dijelu svijeta slobodu. Mi ne odustajemo od zaštite tih vrijednosti, ne odustajemo od progresivnih ideja i mislimo da se sada moramo boriti za njih više nego što se to činilo prije 5, 10 ili 15 godina. Pitam vas to zbog toga jer europskim pučanima, među kojima je i HDZ, s kojim ste vi bili u koaliciji u Hrvatskoj, kažu da to nije isključeno da se koalira recimo sa tom skupinom u kojoj je Giorgia Meloni, dok odbacuju u potpunosti ideju da bi mogli s Marine Le Pen, recimo. Dobro, postoje sigurno neka vrsta evolucija kod određenih političkih stranaka ili bolje rečeno pokreta. Da li su te evolucije u slučaju pokreta braće Italije dovoljne, to mi još nismo vrednovali kao grupacija, ali po nizu izjava i po nizu stajališta koje možemo čuti od ljudi pojedinaca i članova vlade je to da imamo razloga držati rezerviran stav prema tim grupacijama, naročito kad su posrijedi odnosi prema susjedima, naročito kad su posrijedi odnosi prema političkim tradicijama, na onima koje spadaju u desnu i u profašističku političku tradiciju u Europi i u Italiji. Neki vide ovo što se dogodilo u Hrvatskoj, sastavljanje vlade Domovinskog pokreta i HDZ-a, kao svojevrsnu pokaznu vježbu što bi se moglo dogoditi poslije izbora u Europskoj uniji. Čak mi je netko tu rekao, mislim da gospodin Rajko Ostojić, baš s vaše liste, kaže Plenković je spremio u džep Domovinski pokret i evo sada maše u Briselu, kako to može ići onda i sutra tamo, ako bude trebalo. To sasvim sigurno nije dobra iskaznica za formiranje većina u Europskom parlamentu. Sasvim sigurno da to podsjeća na razdoblja prije Drugoga svjetskog rata u kojima se išlo po sistemu kompromisa sa onim što je volja naroda, kako se to govorilo. Pa je onda završilo sa opakim projektom koji je zapravo raspalio mržnju, donio nasilje i nakon toga užasan rat i užasna razaranja i užasne
ratne zločine i politike istrebljenja prema narodima koji su živjeli i koji su bili targetirani od nacističkih ideologa kao narodi koje treba istrebljivati. Tako da, ja se ne bih igrao s tim. Ne bih se igrao niti sa tim da Domovinski pokret može biti bilo kakva karta s kojom se može otići u Europsku uniju. Jer da je tako bilo, u vrijeme naših pregovora sa Europskom unijom, mi Europske unije ne bismo vidjeli. Mi bismo stajali još uvijek pred vratima. A ako neko misli da s njima može proći sada u vrata europskih institucija, onda je to poraz same Europske unije, a i poraz same Hrvatske. Jer politika koja se zagovara iz redova Domovinskog pokreta, nažalost, jeste antimanjinska, jeste antidemokratska, jeste u konkretnom smislu antisrpska. I ona predstavlja ozbiljnu prijetnju demokratskim vrijednostima, ustavnim vrijednostima u Republici Hrvatskoj. Dobro, kad kažete ako neko misli, očito Andrej Plenković misli, jer je upravo ušao u vladu s tim ljudima, osvojio treći mandat i to mu povećava šanse u Europi. On se dapače u svojoj ovoj kampanji reklamira Hrvatska snažna i važna u kontekstu da je on važan faktor Europske unije, s obzirom na to da je jedan od najdugovječnijih premijera, on je odnosno predstavnika, čelnika u Europskom vijeću i da bude li se tu raspodjeljivalo funkcije po drugom ključu nego što se to sad čini, da ima ozbiljne šanse da zahvaljujući i tome što je treći put osnovao vladu s Domovinskim pokretom, on u tome sudjeluje. Da, to je nesretna konstelacija naših političkih odnosa u kojima se Domovinski pokret prometnuo u poželjnu udavaču i za HDZ i za SDP. I očito da je to problem koji ostaje kao problem u hrvatskom političkom životu. Dobro, vi ste rekli da za to smatrate odgovornim Zorana Milanovića prije svega, ali ima li odgovornosti Andreja Plenkovića za to? Da se prometne Domovinski pokret u ovo što govorite? Sasvim je sigurno da postoji odgovornost kod različitoga dijela političkih aktera u zemlji, da nije samo jedan, nego da ih ima više koji su donosili odluke i ne samo političkih, nego i nepolitičkih aktera koji su normalizirali tu pojavu, kojima se činilo kako je to sasvim normalno da jedna stranka svu svoju kampanju temelji na kampanji protiv jedne manjinske zajednice, protiv jedne manjinske političke stranke i koja je temelji isključivo i jedino na tome da taj dio populacije u Hrvatskoj, srpski, bude neprestana meta i neprestan objekt mržnje i napada i istovremeno stvaranja osjećaja nesigurnosti kod ljudi. Dakle, vi ne vjerujete Penavi i Radiću kad kažu da to nije upućeno prema Srbima, nego samo prema SDSS-u kao stranci? Pa mislim, za SDSS glasaju Srbi. I to jeste stranka koja je legitimna, legalna predstavnica srpskog naroda u Hrvatskoj. Reći da oni nisu protiv Srba, nego da su protiv SDSS-a je tipičan manevar, tipična manipulacija u koja nalikuje na već toliko puta viđene manipulacije kakve su bile, na primjer, protiv Albanaca za vrijeme Slobodana Miloševića, u kojima nisu oni protiv Albanaca jer imaju Sejdu Bajramovića, tako i oni imaju nekog svog Sejdu Bajramovića koji će biti pravi zastupnik interesa Albanaca, a ne u ovom slučaju Srba, a ne Milorad Pupovac ili Samostalna demokratska srpska stranka. To je isprobana priča. Šteta je što se o tome ne razvija adekvatna svijest u javnom prostoru. Šteta je što ljudi koji kreiraju javno mnijenje i doprinose tome da se formira javno mnijenje nemaju punu svijest o tome i ne doprinose tome da se pokaže da je konačno vrijeme da Srbi u Hrvatskoj žive na miru, bez strahova, bez zebnji i sa punom slobodom mogućnosti izbora, a ne da se one koji njih predstavljaju dnevno, na dnevnoj osnovi, kroz vlastite medije, kroz političke kampanje, kroz saborske iskaze, demonizira, sotonizira
i pretvara u neprijatelje Hrvatske. Kad to kažete, ima li tu onda promjene u odnosu na to da mi sad imamo 2 ili 3 tjedna novu vladu u kojoj vi više niste? Je li tu ima promjene? Predsjednik Republike kaže da on misli da nisu ugrožena prava nacionalnih manjina ni Srba, da tu nema nekakvog marša radikalne desnice zbog čega bi trebali ljudi biti u strahu i tako dalje. Predsjednik Republike je, kao i drugi, bili u koloni pod crnim barjacima sa ustaškim obilježjima i sa znamenjem za dom spremni. I tako su proslavili, obilježili stradanje ljudi u Vukovaru. Po mojem mišljenju, to je bio ozbiljna uvreda ljudi, žrtava Vukovara. To je bila ozbiljna otvaranje prostora za ovo što se danas dogodilo. I onoga trenutka kad smo to vidjeli i kada je nama bilo zabranjeno da položimo vijenac u Vukovar i za hrvatske i za srpske žrtve, znali smo što nas se dočekuje i znali smo što nas se sprema. I može neko govoriti što hoće, ali mi znamo što to jeste. Predsjednik Republike je rekao da su to dobri dečki o kojima je samo stvorena loša slika. To nikad nije rekao za Pupovca. Da je o njemu stvorena loša slika, da možda on nije takav. Dobro, a što vam je rekao Andrej Plenković? Jeste li vi njemu rekli to isto? On je isto bio pod tim barjakom. Sve to što vama govorim i otvorenije sam rekao na našim razgovorima. Dobro, još ste bili zadovoljni odgovorom kad niste ništa poduzeli međuvremenu. Mislim, što da ima 6-7 mjeseci. A što mislite da mogu poduzeti osim govoriti stvari koje govorim i osim politički djelovati na način na koji mogu djelovati? Mislim, ostali ste u partnerstvu cijelo to vrijeme i htjeli i novo, ne? Nastavak te suradnje. Da. I? Mislim, to je u kontekstu izglasavanja nekih zakona, osoba poput Turudića i tako dalje. Mogli ste reći taj put zbog tog razloga ne želim podržati ovu tvoju inicijativu jer nisi tamo pokazao da... Možda je vama svejedno da li će biti gore. Meni nije svejedno. Možda i ljudima koji kreiraju javno mnijenje uvijek bolje kad je gore. I kada ima što je moguće više mrsa u mržnji, mrsa u fajtovima, mrsa u međusobnim objedama, a manje ozbiljnih ideja, ozbiljnih političkih stajališta. Meni nije. Ja ne spadam u tu vrstu političara. I neću ni spadati. Dakle, vi ste birali manje zlo onda? Pa naravno da sam birao ono što sam smatrao da će zadržati i danas se tako postavljam. Minimum zaštite za demokraciju zemlje. U trenutku kada je sve izgledalo da se može dogoditi potpuni rasap. Kad sam rekao da je Domovinski pokret postao udavača, pa nisam ja pretvorio Domovinski pokret udavaču. Čak ga nije ni Andrej Plenković pretvorio u udavaču. Ali se on oženio na kraju, ako to pa, na to se može zamisliti onaj koji je to krenuo kad je počeo govoriti da je Domovinski pokret bolji od HDZ-a. Ja nisam takvog stajališta. Dobro, to sad ispada da Zoran Milanović je dogovorio neki brak pa natjerao dvoje ljudi da u njega uđe. Ja ne govorim ništa, samo vas susrećem bi mene s jednim pitanjem i vas sa drugom tvrdnjom. Ništa više. Takve su okolnosti. Volio bih da smo imali odgovorni odnos. Dakle, Plenković nije imao izbora na kraju, nego da uđe u taj brak. Zašto nije bilo novih izbora? Mislim, moglo li to biti? Pitanje je šta bi donijeli novi izbori. To je izbor gospodina Plenkovića i HDZ-a. To nije moj izbor. Kao što znate. Dobro, u jednoj mjeri je bio izbor vas u Klubu nacionalnih manjina, ako kažete i tvrdite da i dalje ste jedinstveni s obzirom na to da fali 2 glasa najmanje. Jesmo, a koja dolaze iz vašega kluba. Dakle, da, to je bilo stajalište kluba i mi jesmo na zajedničkim stajalištima kad je posredi obrana prava manjina, obrana ljudskih prava i obrana minimalnih vrijednosti demokracije, sasvim sigurno. I kad sam ovdje vama ili nekome drugome odnosno rekao da će oni biti voda, a mi vatra, onda ostajem još uvijek kod takvog stajališta. Znači to funkcionira? Pa funkcionira.
Te ćete se sada raskoliti na ovom pitanju odbora za ljudska prava i nacionalne manjine? Ne, nećemo se raskoliti zato što to nije više pitanje Pupovac ili ne Pupovac. To je pitanje toga da li to pripada zastupnicima nacionalnih manjina ili ne pripada. Da li oni odlučuju o tome ili ne odlučuju. Da li je to u interesu nediskriminatornih demokratskih odluka ili je u prilog diskriminatornim i nedemokratskim odlukama. To je samo pitanje. A sasvim je sigurno da nećemo dopustiti da se pitanje izbora za predsjednika odbora za ljudska prava i prava nacionalnih manjina pretvori još jedno sredstvo diskriminacije predstavnika Srba i diskriminacije Srba u Hrvatskoj. Dakle, vi ostajete kandidat za tu dužnost onda i očekujete tu potporu svojih kolega? Rekao sam vam kolega da nećemo dopustiti da se to dogodi, a odbor, klub zastupnika će odabrati onoga koga bude smatrao da je najbolje rješenje za tu poziciju. Dobro, gospodin Radin mi je neki dan rekao da vi jeste taj kandidat. Kad ga ja pitam je li to ponavljate ono što ste rekli neki dan ili Pupovac ili nitko, on kaže da nije tu nitko, nego kaže da ste se vi u klubu, odnosno svi zajedno dogovorili da ste taj kandidat vi i da mislite da trebate imati pravo i dalje kao što je to praksa posljednjih desetljeća, da upravo Klub nacionalnih manjina predloži čovjeka i da to bude izglasano. Da. Pa, mislim, to da SDSS ne može imati to pravo, to da ja ne mogu imati to pravo, zapravo motivira predsjednika, potpredsjednika Sabora, bivšeg predsjednika odbora, gospodina Radina, na tu vrstu tvrdnje i motivira moje kolege na takva stajališta i motivira mene na takva stajališta. Jer to je, kao što sam rekao, jedan tipično diskriminatoran postupak političke eliminacije, političke diskriminacije. I to je zapravo nezabilježeno u povijesti hrvatskog parlamentarizma. Bilo je štošta u hrvatskom političkom životu, bilo je štošta u hrvatskim političkim događajima, a od 90-ih na ovamo ima još uvijek, ali ovakvu otvorenu, diskriminatornu poziciju, diskriminatoran stav i uvjetovanje nismo imali do sada. I to pred očima cijeloga svijeta. Dobro, je li onda to za vas isto uvjetovanje, odnosno ili? Ili vi na čelu tog odbora, ili neće vaši kolege dati podršku vladi toj i ta koalicija može pući, pa vlada pasti? O tome će se razgovarati na sastanku kluba kad prođu ovi izbori. To sada nije glavni posao kojim se bavimo. Glavni posao kojim se bavimo je ovo što smo razgovarali na početku, a to znači izbori za Europski parlament. I naša želja je i nastojanje, napor da lista, fair play lista broj 9 osvoji mjesto u Europskom parlamentu. I to je ono što je naš glavni fokus. To sam shvatio, to kaže i Andrej Plenković isto, ali se stječe dojam iz svega toga da kao dogovorit ćemo se, pa će nešto biti riješeno, da svi budu zadovoljni. Je li to moguće u kontekstu izjava koje dolaze iz Domovinskog pokreta da ne smije biti elemenata SDSS-a u vladajućoj većini, kad iz oporbe kažu da ne pristaju na to da se taj odbor stavi u kvotu ovu oporbenu, jer je to onako već razdijeljeno, pa tamo onda i oni glasaju, a ovi drugi ne glasaju. Da. Kažem još jednom, to će biti stajalište Kluba zastupnika nacionalnih manjina i Kluba zastupnika SDSS-a, koji će o toj stvari donijeti zajednički stav i taj stav će biti sigurno protiv nastavka politike diskriminacije u odnosu prema pripadnicima nacionalnih manjina, u ovom slučaju srpske, i protiv politike satanizacije SDSS-a kao političke stranke i mene kao njezinog čelnog čovjeka. Biste li rekli da je to jedan korak previše koji je učinio Domovinski pokret u odnosu na ono da je uvjetovao HDZ-u da ne smijete biti u vladi? Pa ništa drugo nije radio nego to. Radili su i gore stvari.
Ne, ne, mislim, korak previše u kontekstu podrške onda vašeg kluba toj vladi istoj u kojoj oni sjede. Ako ste mogli prevladati ovo da taj uvjet je ispunio HDZ, da vi više niste u vlasti, ali ste rekli zbog razloga da ne bude izbora, da ćete biti voda i vatra, da je ovo sad korak previše koji je činio Domovinski pokret, gdje im sada visi vlada ono toga. To ste upravo. Dakle, to je sasvim sigurno korak previše. Ovo je parlament. Nije vlada. To samo pokazuje da oni, kada bi mogli, SDSS i Pupovca ne bi ni, i ljude iz SDSS-a ne bi htjeli vidjeti nigdje. Ama baš nigdje. Dakle, oni bi doista samo htjeli Srbe po svojoj mjeri. Onakve kakve oni misle da Srbi trebaju biti. A to ja ne bih poželio nikome. Dobro, taj korak bi, previše niti... je korak u smjeru da visi potpora vladi praktički, jel? Znate, kada mi ne bismo znali da tu svoju poziciju pogodne udavače DP još uvijek ne koristi na način na koji bi htio moderirati političke odnose u Hrvatskoj. I da nema aktera sa ljevice koji računaju na to i koketiraju i dalje s tim, moj odgovor bi vam bio puno jednostavniji i brži nego što jeste. Ali budući da postoje i dalje, i budući da je i dalje tu vrstu udavače koriste i ljudi sa lijevog političkog spektra, neki, onda nećete dobiti tako brz i nećete dobiti tako decidiran odgovor na pitanje koje postavljate. Ali dobit će svi koji tom vrstom igre ugrožavaju temeljne ustavne vrijednosti, kao što je nacionalna ravnopravnost, politički pluralizam i pravo zastupnika u Hrvatskom saboru. Dobit će. A o ovome, ako bude trebalo, o igračima sa lijeve političke scene, koji još uvijek nastavljaju ne samo snubiti, nego flertovati sa istim tim Domovinskim pokretom. Na koga to mislite? O tome, predsjednika Republike ili nekog iz SDP-a? O tome možda malo kasnije, kad prođu ovi izbori. To predsjednik Republike ili Peđa Grbin ili neko treći? Ne vjerujem da Peđa Grbin želi više na tu stranu, ali... A kad to kažete, onda mislite na to da Milanović snubi ove, da oni razvrgnu ovu koaliciju s Plenkovićem, pa da se eventualno ide na nove izbore ili nešto treće ili? Ne znam koji su sve interesi u ovom pogledu i ne bih sad htio spekulirati oko toga. Mislim da sam dovoljno rekao o ovoj temi koja, kažem još jednom, nije ključna tema, ona će se sigurno još, o njoj ćemo sigurno još raspravljati. Neće nestati ti akteri, nećemo nestati ni mi, neće nestati problem. Dakle, ako se riješi problem odbora, neće biti riješen problem demokratičnosti Domovinskog pokreta. To sigurno neće biti riješeno. Dobro, ali to su oni koji su u toj koaliciji, mislim na HDZ i ostale partnere, prihvatili da je to tako, Domovinski pokret je taj i taj. Ušli smo u taj politički brak na taj način na koji smo ušli, imamo i neki koalicijski sporazum koji doduše nismo vidjeli, ali to tamo pretpostavljam piše. Ali kažete, ako se riješi problem odbora, ima li tu ipak onda crvena linija da vidite rješenje s tim odborom na način na koji kažete da se već radi 3 desetljeća? Hoću reći, hoćete li se sad vi dovijati da to se ubaci u tu kvotu oporbenu, pa da to bude tako, a da se ne zove ovako, da bi ovi bili zadovoljni, ili je crvena linija to mi biramo kandidata i to je, kao što je od uvijek bilo, unutar te vladajuće kvote i to je to. Uzmi ili ostavi. A sad se sigurno da mi iz SDSS-a niti ja nećemo dopustiti da nas se nastavi ponižavati i da se nastavi sa time da nas se šutira i cipelari na način na koji se to čini.
Nećemo. Dakle, to je crvena linija onda? To je apsolutno crvena linija. To što mi trpimo, to vjerojatno većina političkih aktera u zemlji ne bi trpila. Ne samo u ovom slučaju, nego i u nizu drugih slučajeva. Ali kao što kažete, postoji crvena linija. Dobro, pritom kad to kažete za tu crvenu liniju, tu imate potporu ostalih kolega, Petero, u klubu i to ne sumnjate u to da će tako biti do kraja? Među nama sigurno postoje razlike i različite preferencije. Mi ne pripadamo istim strankama, istoj stranci, nismo rezultat iste liste, mi smo birani iz različitih zajednica, imamo različita politička uvjerenja i različite političke poglede. Ali neku vrstu osnovnih vrednosti koje proizlaze iz ustavnog položaja prava nacionalnih manjina u Republici Hrvatskoj dijelimo. I to ćemo dijeliti. Ovdje je sada riječ o tome. Dakle, riječ je o zaštiti ustavnih vrijednosti zapisanih u Ustavu, u Ustavnom zakonu o pravima nacionalnih manjina, o zakonu o izborima zastupnika i te vrijednosti, te odredbe ćemo braniti kao klub. Sve razlike koje postoje među nama. A one jesu na ovaj način napadnute. I ne sumnjate da će tako ostati do kraja? I činit ćemo sve da ostane tako kako jeste do kraja i budite sigurni da se nećemo preglasavati. Dobro, a kad kažete ovo za crvenu liniju i općenite ove poruke koje ste uputili, to je poruka Domovinskom pokretu ili poruka i Domovinskom pokretu i Andreju Plenkoviću? Ne, pokret, to je poruka hrvatskoj političkoj javnosti. Jer to što se događa nama danas, može se dogoditi bilo kome drugom sutra. Ponižavanje u političkom životu se može dogoditi sutra onima koji imaju drugu vrstu stajališta oko braka, drugu vrstu stajališta oko nacionalne kulture, drugu vrstu stajališta oko nacionalnog obrazovanja, drugu vrstu stajališta oko toga kako i na koji način se postaviti u vanjsko-političkim pitanjima. Ta vrsta političkog ponašanja nije svojstvena demokraciji ustavnoga tipa. Ali u toj političkoj javnosti, gospodine Pupovac, imaju različitu težinu, različiti akteri. Mislim, možete se vi sad obratiti jednom zastupniku Fokusa u Saboru, ali HDZ ih ima 62 i na vlasti je Domovinski pokret 12 koji podupire vladu. SDP 37. Da, to je sigurno točno. I vi hoćete reći, dakle, tu je većina, pa kako većina odluči, tako će biti. Ne, ja hoću reći da različiti akteri mogu donijeti različite odluke i poteze. Može Andrej Plenković reći, meni je to neprihvatljivo. Ja razumijem što Pupovac priča, ono, ne želim s vama više imati posla. Idemo na nove izbore, pa Bog. Ne, to je politička odluka, legitimna. Ja vam govorim o zaštiti ustavnih vrijednosti. Ne govorim vam o tome kako će ko političku odluku donijeti. Političke odluke mogu biti u skladu sa ustavnim vrijednosti i ustavnim poretkom, a mogu biti i u neskladu sa njima. Govorimo o ovima koje su u neskladu. Dobro, i tu vidite da taj nesklad dolazi od Domovinskog pokreta, a je li Andrej Plenković sada štiti i dalje po vama te ustavne vrijednosti? Vjerujem da Andrej Plenković spreman i dalje štititi ustavne vrijednosti. Pod svaku cijenu. Inače kada ne bih, to bih vam otvoreno i rekao. I po cijenu vlasti? Vjerujem da i po cijenu vlasti ne bi bio spreman kršiti ustavne vrijednosti, a već smo na rubu toga da nam se događa da pravimo kompromis između ustavnih vrijednosti i političkih i politika koje su protivne njima. Jesu li drugi s ljevice, mislim tu na SDP i ostale, spremni te vrijednosti štititi? Ja vjerujem da dobar dio političkih stranaka jeste. Druga je stvar što smo
u posljednjih nekoliko godina te ustavne vrijednosti stavili pod svoje noge, a ne na svoje pleće. I druga je stvar što smo političku utakmicu pretvorili u sredstvo u kojima gubimo obzir za zaštitu ustavnih vrijednosti. Čita li predsjednik Republike te ustavne vrijednosti? Mislim da više vodi računa o nečem drugom, umjesto ustavnim vrijednostima, nažalost, već dugo. O čemu? O sebi. Hvala vam, gospodine Pupovac. Hvala i vama.